Ako je Isus uskrsnuo, onda sve što je rekao ima vječnu vrijednost. Kršćanstvo se upravo temelji na uskrsnuću. Da nije stvarno, ne bi danas pričali o Isusu. Isus je doista uskrsnuo. Dakle, pitanje Isusovog uskrsnuća nije mala stvar, to je najznačajnije pitanje u povijesti. U ovom videu istražit ćemo dokaze povijesne, logičke, arheološke i duhovne. Krenimo! Dobrodošao na kanal Povratak pravim vrijednostima. Najprije jedan like, pretplata i idemo sa dokazima, podijelite video. Prvo, povijesni dokazi. Prazan grob i svjedoci. Prazan grob, Isus je razapet i pokopan u grob Josipa iz Arimateje. Treći dan grob je pronađen prazan. To potvrđuju ne samo evanđelja, nego i neprijatelji kršćanstva. Židovski svećenici su širili priču da su učenici ukrali tijelo, što znači da i ni oni nisu poricali da je grob bio zapravo prazan. Drugo, svjedoci. Isus se nakon uskrsnuća ukazao Mariji, Magdaleni, Petru, apostolima i čak 500 ljudi odjednom. U 1. Korinčanima 15:6-7 kaže ovako: Zatim se pokazao braći i sestrama, kojih je zajedno bilo više od 500. To sigurno nije bila halucinacija, jer halucinacije su osobne i ne događaju se u grupama. Josip Flavije, židovski povjesničar, spominje Isusa, njegovo razapinjanje i sljedbenike. Piše: U to vrijeme živio je Isus mudar čovjek, razapet pod Poncijem Pilatom, ali njegovi sljedbenici nastavili su ga slijediti jer im se ukazao treći dan nakon smrti. Iako se moguće ovaj citat smatra sa pojedinim kršćanskim dodacima, ali definitivno spominje se Isus i apostoli koji su slijedili Isusova učenja i nakon Isusovog uskrsnuća. Tacit, rimski povjesničar, potvrđuje Isusovo smaknuće pod Pilatom. Krist, od čijeg imena potječe naziv kršćani, bio je pogubljen za vladavine Tiberija pod Pilatom. Plinije mlađi piše caru Trajanu da kršćani pjevaju Kristu kao Bogu. Isus je povijesna osoba, razapeta pod Pilatom, a njegovi sljedbenici su tvrdili da je uskrsnuo. Idemo sljedeće, drugo, logički dokazi. Ajde da vidimo neke protuargumente i da li imaju smisla. Rekli smo prije, učenici su ukrali tijelo. No, zašto bi umirali za nešto što su izmislili? Svi apostoli, osim Ivana, ubijeni su zbog svoje vjere. I zašto bi umirali mučeničkom smrću za nešto što su izmislili? Ljudi možda umiru za laž u koju vjeruju, ali nitko ne umire za laž koju je sam izmislio. Da li bi ti mogao stajati iza nečega da je izmišljeno? Nemoguće je bilo ukrasti tijelo pored profesionalnih stražara na grobu. Kažnjeni bi bili smrću da su u tome apostoli uspjeli. Isus nije stvarno umro, već je pao u nesvijest. Pa ima jedan takav i komentar i postoji takvo mišljenje. Rimski vojnici su bili profesionalni egzekutori. Nisu mogli pogriješiti. A i kako bi čovjek nakon bičevanja, razapinjanja, probadanja kopljem odvalio ogroman kamen i pobjegao? To je nemoguće. Treće, arheološki dokazi. Otkriveni su tragovi Isusova vremena. Natpis Poncija Pilata pronađen je u Cezareji i potvrđuje Pilatovu povijesnost. Kamen iz Nazareta, rimski edikt iz 1. stoljeća, prijeti smrću onima koji premještaju tijela iz grobova. Povezuje se s pričom o Isusovom uskrsnuću. Rekli smo prije prazan grob. Evanđelja
ali i židovski svećenici potvrđuju da tijelo nije bilo u grobu. Dakle, povijesni i arheološki podaci potvrđuju ključne detalje biblijskog izvještaja. Četvrto, duhovni dokazi promjene u ljudima. Preobrazba učenika od prestrašenih bjegunaca postali su hrabri propovjednici. Primjerice, u djelima apostolskim vidimo kako su njihova svjedočanstva, premda su se suočavali s opasnostima i progonstvom, rezultirala širenjem kršćanske zajednice. Ova promjena svjedoči o dubokom unutarnjem iskustvu susreta sa uskrslim Isusom. Uskrsnuće nije samo prošlost, ono i danas mijenja živote. Milijuni ljudi svjedoče da su susreli Isusa i da su se obratili. Kršćanstvo koje je preživjelo tisućljeća progona ne bi opstalo da je temeljeno na laži. Dakle, Isus i danas mijenja živote. Milijuni ljudi svjedoče njegovoj prisutnosti. Pa što možemo reći u zaključku? Što uskrsnuće znači za nas? Budući da je Isus uskrsnuo, onda je ono što je govorio, dakle, istina. To znači da ćemo i mi uskrsnuti, da smrt nije kraj. Uskrsnuće nam daje nadu i poziv da živimo za ono što je vječno. A sada te pitam, što ti misliš? Napiši u komentarima svoje mišljenje, jesam li možda izostavio još neke važne dokaze, a sigurno jesam. A u sljedećem videu govorit ću o biblijskim dokazima Isusovog uskrsnuća, dakle biblijski dokazi. Ako ti se svidio video, lajkaj i pretplati se za još jedan sadržaj o pravim vrijednostima. Vidimo se!